Bog je pokazao da nas želi vidjeti sretne, dao nam je vino. Dakle, vino je nešto što ljude čini sretnima i vi sa vašim radom, vašim trudom, sa onim što ovdje činite, doprinesite tom. Svi smo mi svjesni da dobro vino pomaže da se dobro osjećamo i zahvaljujem vam na tome, kao što čestitam i svima onima koji su doprinijeli da ova manifestacija dođe do ovako visoke razine. Hvala vam lijepo. Thank you.